Nikakvim zakonom nije rečeno kad počma nastava. Bilo je nekako pravilo ili nekakva praksa da je to prvi ponedjeljak u 9. mjesecu. I prvi ponedjeljak u 9. mjesecu ove godine je drugog. S obzirom da je Hrvatska to odradila na način na koji je odradila, cijeli ovaj dio koji je vezan uz nas, znači Dalmacija zbog turizma, zbog vremena, zbog ovoga, zbog onoga, a imamo iste otprilike, iste vremenske uvjete i živimo u istim nekakvim klimatskim uvjetima, odlučila sam se za 9.9. i gledajući danas temperaturu na termometru u autu, baš sam sretna, jer ne bi se mogla nastava izvoditi u školama bez klimatizacije, hvala Bogu, najviše ih je bez klimatizacije, posebice ljubuške i grude, temperatur, pa i široki. Ajde, poslušaj da, ne znam koliko i oni, ali ova tri mjesta temperature su u učionicama sa južnih strana 40. Upisi su završili, evo, pretpostavljam da imate i taj podatak, evo, kakva je situacija po pitanju broja učenika, jesmo li popravili onaj prosjek da kažemo da, evo, da imamo svake godine manji broj učenika u osnovnim školama, kakva je sad trenutno situacija sa prvašićima? Mrvicu, neću vam govoriti o broju, ali je doslovno mrvicu više nego prošle godine. U ovo zadnje vrijeme stalno sam sa nekakvim brojevima ovakvim ili onakvim i da ne bi rekla nešto što je netočno, znači, ja sam sretna da je ta tendencija pada broja upisanih stala, znači nek stoji, dovoljno je. A kažem vam, ima mrvicu više nego što je prošle godine, možda će preći rast. Od ove godine, dakle, učenici od 1. do 5. razreda će dobiti besplatne udžbenike. Evo, Toni nam je rekao, ministar financija, da ćete izdvojiti za tu namjenu 380.000 maraka. Jeste li to zapravo završili taj proces? Jesmo. I sretna sam da jesmo. Proces je bio težak, mukotrpan, čak i ružan u nekim momentima, ali nebitno, s obzirom da se postigao cilj koji je bio zacrtan u donošenjem proračuna, uglavnom, naša djeca od 1. do 5. s obzirom da me stalno pitaju za 5. ja bi naglasila uračunavajući i 5. jer pričamo o razrednoj nastavi, ona je 1., 2., 3., 4. i 5. će u ponedjeljak dobiti sva djeca u svim školama, jer je već se počelo ovoga sa razvoženjem tih knjiga, sva djeca će imati udžbenike na svojim stolovima. Mi smo prekjuče sa ta tri nakladnika koja su u igri, odnosno koji imaju udžbenike po našem nastavnom planu i programu, to su Logovita, koja ima vjeronauk, i Alfa i školska naklada, s njima smo potpisali sporazum. Prekjuče u tom sporazumu, osim onih tehničkih stvari koje su vezane za samu struku, bitno je da oni imaju obvezu u roku od 7 dana dostaviti udžbenike do škole. Evo, danas posljednja točka dnevnog reda je zapravo rezultat, izvještaj javne rasprave o zakona, odnosno izmjena zakona o udžbenicima. O čemu se tu zapravo radi, koji dijelovi će se tog zakona mijenjati? Vjerojatno javnost zna da smo mi išli u izmjene i dopune postojećeg zakona o udžbenici i ostalim nastavnim sredstvima, upravo zbog nabavke udžbenika sredstvima iz proračuna. Po hitnom postupku smo imali zakon koji je došao do skupštine, uglavnom povukli smo je zbog, ne znam, ja sad da ne ulazimo u detalje, budimo nekakve stare rane, uglavnom, tada je skupština donijela odluku da se ide u redovnu proceduru sa javnom raspravom. Javna rasprava je bila nekad u 7. mjesecu, uglavnom posjećenija nego većina ostalih javnih rasprava, što sam stvarno zadovoljna. Na toj javnoj raspravi bilo je stvarno i suvislih i nesuvislih, ovakvih i onakvih komentara, ali jedan dio svakako i oni koji su dobri, hvala Bogu, dobri su, a oni koji su loši, opet su nam dali nekakvu pouku. Uglavnom, puno toga imam i više od onog što sam ja mislila u startu da će nam taj zakon izmjenama i dopunama onoga prikazati. Mislim, ovo je sad stvarno ekskluziva, pa bi ja danas na današnjoj raspravi, skupštini, tražila povlačenje ovog zakona iz procedure i išla u novi zakon, jer javna rasprava je pokazala da bi trebalo nekih izmjena biti više od 50% već postojeće. Dobro, konkretno, evo, što biste vi mijenjali u tom zakonu? Što struka kaže, što vi, evo, šta se zapravo tu, evo, možda u praksi mijenja? Slušajte, što se tiče
da se razumijemo, samo jedna ili dvije točke se odnose na nabavku udžbenika, sve ostalo je vezano za standarde i druge stvari uglavnom vezane za sadržaj udžbenika. A što se tiče same nabavke, onaj dio koji je sporan, kojem je pričala, pretpostavljam cijela regija, to je onaj za koji se ja stvarno mislim da je najlogičniji. Ako ministarstvo nabavlja udžbenike djeci, ne nastavnicima, nego djeci, nastavnik ima udžbenik u sebi, ima udžbenik u glavi, udžbenici su za djecu. Iako su svi udžbenici koje naše nagradnici imaju, znači pričam jednom, drugom, trećem, jer ovdje je bila izdavačka kuća Znanje. Znači, ako oni su svi zadovoljili te udžbeničke standarde, nastavnički plan i program, znači oni su svi jednako dobri. E tada, to je po onoj logici kupca, ja sam samo tako mislila, znači, ako ministarstvo s novcem koji je osigurala županija, znači s novcem iz proračuna, kupuje udžbenike, onda mislim da ne bi trebao niko se miješati tu, to znači samo... Znači ne mogu birati oni udžbenike? Ne, neće to biti tako, ja samo pričam o svojoj logici. I upravo to je bila zamisao, a ne ja ću birati nakladnika koji se meni sviđa, nego je u prošlom, ono, famoznoj toj, ovoga izmjeni, bilo da se bira po kriterijima koji su propisani zakonom o javnim nabavkama, znači najpovoljniji. Ja sam se samo vodila interesom županije, ne nekakvi pristrani odnosi s ovom milionom nakladničkom kućom. Mene je znači samo zanimao standard županije, odnosno iznos koji bi u tom slučaju platila županija, ali odprozivali su me za sve i svašta. Alfa je se potrudila da po svim mogućim medijskim nekakvim onim pozicijama se dobiju nekakve informacije o mom pogodovanju nakladnicima, o mojoj pristranosti i tako, o nezakonitom radu i tako dalje. Tako da toga nije bilo, ja sam samo mislila na proračun držati se zakona o javnim nabavkama. Ali to će u svakom slučaju, imamo dovoljno vremena, pozabavit ćemo se pa i s tim, zadovoljiti ako Bog da sve te nekakve čimbenike koji su vezani uz to, pa hvala Bogu, i proračun, i učitelje, i djecu, i roditelje, i onda ćemo naći nekakvo najbolje rješenje. U vašim materijalima imate izvješće s javne rasprave. Ako ima kakvih komentara vezano sa samom izvješće, onoga može pitati poslije. A moj komentar na cijelu ovu priču je, kad smo zbrojili i oduzeli komentare i vezane za izvješće, znači sugestije, prijedloge itd. itd. Došla sam do zaključka da ovaj zakon ne bi trebao biti zakon o izmjenama i dopunama već postojećeg zakona, nego da bi bio novi. Pa ja molim Skupštinu, ako nemate ništa protiv, da se da zeleno svjetlo na izradu novog zakona, a ovo stavi izvan procedure. Zahvaljujem ministrice. Mi ćemo prvo glasati o izvješću. Dobro, evo to na raspravu po ovoj točci na svoje kuće. Još vas jednom pozdravljam. Pročitao sam ovo izvješće. Nisam bio na njemu, ali sam pročitao. I koliko sam shvatio, sve se svodi na to šta će se dalje dešavati sa zakonom. Znači, po meni, ko će odlučivati koji će se udžbenici koristiti. Ja to malo sad ogoljevam prejednostavljenje, jer možda to nije baš tako. Dobro je da je to odgođeno, da ide šira rasprava, što kada mjeseca i da ide novi zakon. Beli, mi sve pratimo našu Hrvatsku, jel? Ja ne znam što bi ja tu nešto izmišljao, nešto novo. Što se tiče udžbenika, zašto mi, nakon su nakladnici većinom iz Hrvatske, ako se ja to dobro shvatio što nam. Dobro, oni su registrovani ovdje, ali to imaju u Hrvatskoj, jel? Školska knjiga, Alfa, koja još ja ne znam. Zašto mi otkrivamo toplu vodu? Znači, inako mi nam je čača na neki način Hrvatska, poslušajmo kako oni rade, radimo po školskom programu, tako njivom, ne bi razloga zašto bi to mijenjalo i vidim na medijama sam pročitao da će biti besplatne knjige od 1. do 5. razreda, što pohvaljujem. To je dobro,
Samo me zanima kako je sad ministrica i to povjerenstvo, kako je odlučivalo, jer po starom zakonu, kad se odlučivalo za koji će udžbenici biti, koji su udžbenici, to radili po starom zakonu, kako je prije bilo, da li su škole određivale te, svaka škola ili ministrica, toliko hvala. Zahvaljujem. Gospodin Bukdrevo, Marija Lović. Pozdravljam još jednom sve. Ja sam bila isto na javnoj raspravi i moram hvaliti samo održavanje javne rasprave, jer smatram da je doista nužno da se ministrica čestita na održanoj raspravi, a s druge strane bih isto htjela naglasiti znači važnost ovo što je ministrica rekla novog zakona, smatram i podržavam to da idemo u izradu novog zakona, jer samim tim bliži nam se evo i novi proračun za 2019. I kao što smo već mi do sad naglašavali, sam ovaj novi zakon bismo trebali uvesti besplatno osnovno, cjelokupno osnovno obrazovanje. Pohvaljujem znači evo što će ove godine biti do 5. razreda, to je stvarno jedan, ajmo reći, iskorak s obzirom znači da nitko u Bosni i Hercegovini nema takav način. I s druge strane isto tako postavljam samo pitanje kako je prošle godine bilo, pošto su se javile neke pritužbe navodno da je samo glazbeno bilo besplatno, pa me zanima je li to stvarno istina ili je to samo ono još jedno ono puluarima, da tako kažem. Možete prvo to zaglazbeno? Pojavila se priča da sam udžbenik iz glazbenog je bio besplatan prošle godine za prve razrede, pa meni malo to bilo smiješno, ali sam rekla da ću pitati vas. Hvala. Zahvaljujem, ja sam se dobit će. Gospodina Bukmira je zanimao rad povjerenstva, je tako. Uglavnom, radilo je se po prošlom zakonu, nije moglo nikako drugačije i taj zakon kaže da struka, odnosno stručni aktivi, mogu dati preporuku. Ta preporuka u konačnici mene nije obvezivala zakonski, ali evo moralno je. S obzirom da se sa ovim zakonom desilo onako kako je se desilo, svi ste bili svjedoci svega, ja nisam imala izbora nego na brzinu sazvati povjerenstvo koje je sastavljeno od učitelja razredne nastave iz sve do jedne škole naše županije, učitelja engleskog jezika i učitelja njemačkog jezika, osnovnih škola. To povjerenstvo se odlučilo na udžbenike, kako je se odlučilo, to vas nešto baš posebno zanima, mogu vam kazati o kojim se udžbenicima radi. Uglavnom sva tri nakladnika koja egzistiraju i rade u našoj županiji, sva tri su u tom projektu, znači svi su zastupljeni. U srijedu, to je prije dva dana, mi smo sa sva tri nakladnika, ja sam sa sva tri nakladnika potpisala sporazum koji nakladnike obvezuje rokom isporuke od 7 dana. Ja evo sad znam da mediji karikiraju naš rad na mobitelu u vrijeme sjednica, ali svi smo mi u poslu i za vrijeme sjednice, osim ako nismo za govornicom. Između ostalog dobivam poruke od 2-3 škole da im je naknada već isporučila udžbenike. Uglavnom, da se ne bi još sjetio neko pa opitao kako smo, zašto smo i zbog čega smo odgodili nastavu, ne drugog, ne drugog, 9. nastavu nismo odgađali, nego smo napravili pravilnik po kojem ministar, njegov tim ljudi koji rade u obrazovanju određuju početak, nama ovo nije odgoda, nego je početak, koji nema veze ničim nego sa Hrvatskom, koja se odlučila, kako kolega Bukvir kaže, vezit ćemo se uz Hrvatsko. Oni su početak nastavne godine odredili sa 9. tako smo i mi. Mislim da sam vam odgovorila na sve što ste pričali. Hvala lijepo. Glazbeno. Neistina. Hvala vam na to neko. Uglavnom, udžbenike djeci, ako je rečeno prvi razred, onda su udžbenici prvog razreda. I još jedan dodatak, to mi je neko na kolega iz, ja mislim, zadnje grupe rekao da naglasim, vezano za udžbenike u ovom projektu i ovoj dobroj volji vlade županije Zapadno-Hercegovačke da pomogne roditeljima, ne misli se ni na što nego na udžbenike, radne materijale roditelji uzimaju sami. A radne materijale, odnosno radne bilježnice, imate uredno na našoj web stranici gdje je napravljen popis
odnosno pravilnik o odobrenim udžbenicima za razrednu nastavu su to samo matematika, hrvatski i strani jezik, evo za vas mlađe koji imate djecu u razrednu. Zahvaljujem ministrice. Da li se još neko javlja za raspravu, gospodin Jurišić? Ja sam stvarno pažljivo slušao sve diskutante vezano na ovu temu. Vidim da je pročitao sam znači, izvješće sa ove javne rasprave i sam ovaj zapisnik sa ove rasprave. U jednom momentu kad sam to čitao, pa vidim da je gospođa čini se Babić iz Alfe, jel? Da je ona u svojoj diskusiji rekla ministrice da je eto, da je žao da je ona na neki način odgovorna jer zašto nije prošao taj zakon. Evo mislim, mogu vam to točno naći. Pa ne treba to, hvala lijepo, stvarno je slušano. Da je ona odgovorna zašto prošli put nije prošao zakon. Najprije je izišao predsjednik kluba, gospodin Leko, i predložio ovo što se desilo. Ja sam izišao tijekom toga, ja sam sve to naravno predložio. I onda se pitam, pa gospođa Babić, gospođica, nije mene uopće, ne znam, nije kontaktirala, da li je ona ucala na klub HDZ-a ili ne znam, nije klub naroda, pa da taj zakon, ona kaže, eto, malo ne da je žao, mogu točno nadjeti, da što nije prošao taj zakon. Pitam se, nije uopće sudjelovala žena u raspravi, niko nije govorio da je imao neki pritisak, ucaja, a ovdje vidim da je tako sad, vjerovatno nešto iza toga ima. Vi ste ovako rekli, tako da piše zapisnik, ministrica obrazovanja, znanosti, kulture i športa, županije Zapadno-Hercegovske, Ružica Nikolić istaknula kako se udžbenici mogu koristiti 3 godine na neki odgovor i kako odgovornost za ne nabavljanje udžbenika za sljedeću školsku godinu snose isključivo zastupnici u skupštini županije Zapadno-Hercegovačke, koji su blokirali izmjene važećeg zakona, kao i pojedini nakladnici. U zapisniku piše da ste vi to rekli, znači da zapisnik. E, ovo piše zapisnik, ja znači nisam bio u raspravi, ne mogu vas sve zapisnikirati, nego čitam tako dalje. Jer je 3 godine, znači se dogodne nabavi za 6. i 7. preko godine 8. i 9. i tako to u ovim ciklusima. Gledajte, ne stoji ovo, vidim iz rasprave da ste vi formirali temelje staroga zakona, znači ovdje se nekada udžbenici i nabavljali, znači postoji u okviru postojećeg zakona mogućnost nabavke besplatnih udžbenika. E, ministrice, mi smo usvojili proračun, ja sam rekao, 28.12. u kojem je ovdje, sjećam se, vi ste govorili predviđena sredstva za nabavku udžbenika djece od 1. do 5. razreda i onda ste stali sa daljnim aktivnostima, odnosno izmjenama i dopunama zakona, gdje ste nam to prije, evo rekao na 2 mjeseca, predložili, znači, hitnu proceduru što nije prošća. I njih ne treba. I sad ste vidjeli vi da ste napravili grešku i vratili ste se korak unaprijed, unazad, što je u redu da izmijenite iz ove rasprave, znači da ovi, ne znam, 34 ljudi koji su imali na raspravi, plus su ovdje zastupnici skupštine, kaže, idemo, u izmjeni dokumenta, biti idemo izradu novog zakona. Molim vas zastupniče, samo konkretno pitanje, a možete djeca, kažete šta se rekao. Pitanje, ja ovaj komentar, rad, nema pitanja. Evo, ministrica je rekla, ja se slažem, što pohvalim ministricu, što je slaže, što je i ona. Znači, ovdje postoji izmjena, da sam ja kriv, što djeca nemaju besplatnu udžbenike. Ja nisam kriv. Znači, ja nisam kriv. Evo, ja kažem ministrica, znači, ja nisam kriv. Niti je bilo ko kriv, ali mi zastupnici. Evo, a djeca će dobiti besplatnu udžbenike. Znači, vi ste imali mogućnosti, našli ste ih i na to vam čestitam, a ne nešto gurate, ono što kada krozim, ne može to. Evo sad imate vremena i od dogodne do ovih dogoda da se promijeni cijeli taj. Ja samo sam prošao ovdje da posjetim ministru što je rekao na toj razgovor. Nisam ja ovdje došao da posjetim neka pitanja. Ja sam je ovdje da se ide na čutmeni svidu, oni su odobrani tako, jer ide se izdati na ovome zakonu. Ja sam da sam da samo sam ti izmentirati ovdje zapisnik. Zahvaljujem.